Iz Međunarodnog foruma solidarnosti Emaus Dobo Istok otpremljeno je još 5 šlepera pomoći za Siriju i Tursku. Jedna ekipa Emausa je bila na području pogođenom zemljotresu u Turskoj i Siriji i svjedoče da će pomoć narodu ovog područja još dugo trebati. Već su naša 3 kamiona dole, jedni stigli, jedni su na putu, na istovaru stvari, a evo danas svjedočimo i slanju novih 5 šlepera, naravno oni nisu ni i posljednji, već su pripremi novi šleperi koji ćemo slati u narednim danima. Poznato je da smo, evo, osim ovih naših aktivnosti unutar naših kapaciteta i sa drugim udruženjima u procesu prikupljanja te pomoći, istovremeno, dakle, i u saradnji sa Ministarstvom obrazovanja Tuzlanskog kantona u ovoj akciji sakupljanja paketića djeca djeci, koje ćemo također mi kupiti u naše skladište i pakovati, pripremati za slanje u Tursku, tako da evo bit će još najmanje 50 šlepera u narednom periodu, mi se nadamo, a svakako da naša pomoć neće izostati i u periodu poslije svega toga. I dalje brojne kompanije se uključuju i besplatno prevoze pomoć do Sirije i Turske. Ima nas znači četvorca i ja peti, put je težak, dug. Koliko će biti težak, vidjet ćemo. Najbitnije je da dođemo tamo, da narodu pomognemo, vratimo se, da ta roba koju mi dovezemo bude od koristi, pogotovo djeci, starijim, iznemoglim. Pa eto, mi se nadamo da ćemo stići u odgovarajuće vrijeme, da neće biti poteškoća, da ćemo dostaviti humanitarnu pomoć na vrijeme. Priprema se još nekoliko šlepera koji će biti ravnomjerno raspoređeni za narod Turske i Sirije.